Hrvatski Franjevci u Americi su nazočni preko 100 godina. Prvi hrvatski Franjevac, fra Gaudencije Gorše, dospio je na američko tlo davne 1900. Samostalna zajednica hrvatskih Franjevaca u Americi utemeljena je 1926. pod imenom Komisarijat Svete obitelji. Naziv komisarijat promijenjen je 1969. u Kustodija. Do sada je na ovom kontinentu djelovalo preko 100 hrvatskih Franjevaca, članova ove zajednice, nastojeći kroz to razdoblje okupljati hrvatske katolike oko župnih središta, dajući im duhovnu hranu na njihovom materinskom hrvatskom jeziku. Treba napomenuti kako hrvatski Franjevci ovdje nisu bili samo vjerski vođe svoga naroda. Oni su se u najvećoj mogućoj mjeri trudili i oko očuvanja nacionalne svijesti, uvijek hrabro navještajući pravo tada porobljenog hrvatskog naroda u domovini na slobodu i vlastitu državu. U očuvanju kako vjerničke, tako i nacionalne svijesti, Franjevci su se koristili ne samo oltarom, nego i drugim metodama, ponajprije izdajući brojne publikacije, kao što su bili Hrvatski tjednik Danica, mjesečnik Hrvatski katolički glasnik, godišnjak Hrvatski kalendar ili brojne knjige izdane u Franjevačkoj tiskari te izdavačkim zavodima Croatia ili Ziral. Sigurno je da su hrvatski Franjevci kustodije Svete obitelji kao članovi jedine organizirane kleričke ustanove za Hrvate na sjevernoameričkom kontinentu skupa s drugim hrvatskim svećenicima bili glavni, a često puta i jedini nositelji hrvatske nacionalne ideje među ovdašnjim Hrvatima, te da njima pripadaju najveće zasluge za očuvanje hrvatske etničke zajednice i njezine povezanosti s domovinom. Većina članova kustodije bili su ujedno i članovi Hercegovačke Franjevačke provincije sa sjedištem u Mostaru. Naime, toj mučeničkoj provinciji još 1931. povjerena je briga za Hrvate u Sjevernoj Americi. Hercegovačka je provincija do danas u Ameriku poslala ili odgojila preko 90 Franjevaca koji su ovdje djelovali ili još djeluju kroz kraće ili duže vrijeme. Ostali su Franjevci u komisarijat došli iz nekih drugih hrvatskih franjevačkih provincija, osobito u prvim desetljećima 20. stoljeća. Kao vjernicima vrlo privrženima crkvi, hrvatskim pionirima u Americi za cijelo ništa toliko nije nedostajalo kao manjak hrvatskih katoličkih svećenika i crkava u kojima bi obrede mogli razumjeti, te gdje bi ih svećenici okupljali i usmjeravali kako je to bilo u domovini. Ipak sve do pred sami kraj 19. stoljeća među njima nije bilo hrvatskih svećenika. Mnogi su stoga išli u druge katoličke crkve, dok su se mnogi posve udaljili od nje, budući da u drugim crkvama nisu mogli naći ono što su tražili. Prvi hrvatski svećenik koji je u Americi djelovao među Hrvatima bio je velečasni Dobroslav Božić, rodom iz sela Potočani kod Odžaka u Bosni. Iako je u Americi početkom 20. stoljeća djelovao priličan broj hrvatskih svećenika, tu nije postojala nikakva njihova organizirana zajednica. Kako je istovremeno u Americi djelovao i lijepi broj Franjevaca rodom iz Hrvatske, Slovenije i Slovačke, odlučili su osnovati zajednicu koja bi imala sjedište u Americi i da bi na taj način njihov rad postao što djelotvorniji i usklađeniji. Tako je zajednica slovenskih, hrvatskih i slovačkih Franjevaca utemeljena 1912. pod imenom Komisarijat Svetoga križa sa sjedištem u Lemontu, Illinois. Slovenski Franjevci imali su vodeću ulogu u komisarijatu koji je bio i ovisan o slovenskoj franjevačkoj provinciji. Ipak ta slovensko-hrvatsko-slovačka zajednica nije bila duga vijeka. Osjećala se naime praktična i pastoralna potreba da se hrvatski Franjevci organiziraju kao samostalna zajednica. Hrvatski su se Franjevci osamostalili 1926. Kanonski je njihova zajednica pod imenom Komisarijat Svete obitelji potvrđena 9. veljače 1926. Tu je odluku donijela Vatikanska kongregacija za redovnike. Hrvatski je komisarijat odvojen od slovenskog i stavljen pod upravu Franjevačkog generala reda. Zato se nazivao generalnim. Sam general reda, fra Bernardin Klumper, proveo je ovu odluku kongregacije i izdao tome dekret 18. veljače 1927. Oko osamostaljenja komisarijata najviše su se trudili hrvatski Franjevci u Americi, Bono Andačić, Vjenceslav Vukonić
i Irenej Petričak. Svakako je osnutak Hrvatskog komisarijata bio veoma značajan događaj u povijesti hrvatskih katolika u Americi, jer opstanak jedne župe nije više ovisio o samo jednom svećeniku, kada se nakon njegova odlaska ili smrti nikada nije znalo hoće li ga imati tko naslijediti. Što više, ta će franjevačka zajednica tijekom sljedećih desetljeća često puta pritjecati u pomoć hrvatskim župama na kojima nisu bili franjevci, a koje su na bilo koji način ostale bez svoga svećenika. Prvi članovi komisarijata bili su fra Klement Veren, prvi komisar, fra Bono Andačić, fra Vjenceslav Vukonić, fra Irenej Petričak, fra Ambros Širca, fra Leon Medić, fra Ambro Mišetić i fra Franjo Čuturić. Djelovali su u 5 hrvatskih župa, u New Yorku, Stiltonu, St. Louisu te 2 u Čikagu. 6. župa bila je u Betlehemu, iako su većinu činili vindiški Slovenci. U početku Hrvatski komisarijat nije imao stalnog sjedišta. Sjedište je bilo zapravo tamo gdje je bio komisar. Prvih godina u Betlehemu, Pensilvanija. Kad je za komisara bio izabran fra Blaž Jerković 1929. sjedište je prešlo u Čikago, jer je on bio župnik Svetog Jeronima. Prema dogovoru franjevačkih provincijala s tih prostora na sastanku u Karlovcu 1930. a najviše zalaganjem hercegovačkog provincijala fra Dominika Mandića, skrb za američke Hrvate povjerena je Hercegovačkoj franjevačkoj provinciji sa sjedištem u Mostaru, pa je i komisarijat od 1931. potpao pod jurisdikciju iste provincije. Već i do tada određeni broj hercegovačkih franjevaca djelovao je u Americi, a upravo je činjenica povjeravanja komisarijata toj zajednici učinila da je u kasnijim desetljećima najveći broj franjevaca bio upravo iz te provincije. Odluku o povjeravanju komisarijata hercegovačkoj i franjevačkoj provinciji službeno je donio general reda fra Bonaventura Marani 19. studenog 1931. a potvrdila Kongregacija za redovnike 30. prosinca 1931. Tako je komisarijat prestao biti generalni, a postao je provincijski, pod upravom jedne provincije, Hercegovačke. Članovi franjevačke kustodije Svete obitelji od početka svoga djelovanja usmjeravaju na mnoge aktivnosti koje pomažu kulturnom i svakom drugom opstanku Hrvata u Americi. Za istaknuti je nekoliko posebno vrijednih djelatnosti. Hrvatski etnički institut ustanovljen je 1975. a 1977. inkorporiran kao odgojna i znanstvena ustanova kojoj je svrha imati središnju zbirku ili banku podataka o Hrvatima i njihovim potomcima u Americi i Kanadi. Smješten na Drexel bulevaru u Čikagu, institut prikuplja i čuva knjige, novine, časopise, rukopise, umjetnine, dokumente i sve što se odnosi na baštinu oko 2,5 milijuna Hrvata i njihovih potomaka na američkom kontinentu. Institut pomaže otkriti posjetiteljima čuda ljepote domovine Hrvata. Dijeli im vrsne brošure o tome, te osobito širi i promiče knjige i druga pomagala za učenje hrvatskog jezika i kulture. Institut također prati i vrši istraživanja o hrvatskim imigracijama, te osobito o njihovom doprinosu zemljama, useljenja u poslu, radu, sportu, politici, znanosti, kulturi, umjetnosti i vjeri. Institut je ustrojen u 7 odjela: arhiv, knjižnica, muzej, kolekcija u Međugorju, istraživački ured, izložbeni odjel i knjižara. Institut ako sačuva te stvari i ljudi naiđu na to, najedanput sebe nađu. Hrvati su oduvijek u sebi nosili osjećaj vrijednosti i poštovanja prema grudi svoje zemlje. Poput Židova, i Hrvati su dugo vremena bili narod bez zemlje. Postajali su narod selilaca, nomadski narod, narod putnika. Stoga nije čudno da su Hrvati, a na osobit način oni Hrvati u dijaspori, bili osjetljivi na govor o zemlji. Na mnogo mjesta širom američkog kontinenta kupovali su zemljišta koja su nazivali hrvatskom zemljom. Hrvati su se željeli ukapati u svojoj zemlji, u svojoj domovini, a morali su u tuđoj. Stoga su njihova počivališta mjesta novog govora o majci zemlji, o slobodi, o povratku.
U tom kontekstu treba govoriti o Franjevačkoj grobnici, o mjestu gdje počivaju zemni ostaci otaca Franjevaca koji život uložiše u rad za dobro svoga naroda na ovome kontinentu. I oni, poput njihovog utemeljitelja Svetog Franje, čekaju smrt kao dar i kao sestru. Život im bijaše življen s Kristom, a onda s Kristom i umire. Zemlja kao majka i dar pričešćuje se tijelom kršćanskim i tako priprema za slavu uskrsnuća. Tadašnji kustos, fra Dominik Mandić, kupio je zemljište na groblju Svetog groba u južnom predgrađu Čikaga. Tu se nalazi zajednička grobnica hrvatskih Franjevaca. Najveći hrvatski kipar, Ivan Meštrović, inače veliki prijatelj mnogih Franjevaca, napravio je spomenik koji prikazuje preminuće Svetoga Franje. Spomenik je 1982. postavljen na mjesto zajedničke Franjevačke grobnice. Ovdje završava priča o hrvatskoj Franjevačkoj kustodiji Svete obitelji. Ona je mogla biti i drugačije ispričana, ali ono najvažnije, što nije moguće drukčije reći, jesu strast i ljubav koju su članovi ove kustodije ulagali u služenje svome iseljenom hrvatskom narodu. Ta ljubavna priča traje gotovo 100 godina na američkom tlu i nikada nije prestala biti iskrena s obje strane. Franjevci i narod, hrvatski narod i njihovi Franjevci. To zajedništvo izdržalo je kušnje teških vremena, pa se sa sigurnošću može reći kako će ono biti jednako čvrsto i u vremenu koje dolazi.